Lijep pozdrav svima. Rješavamo zadatak. 3/4 korijen iz 2,56 minus 1,2 korijen iz 2,1 jednako je. Moj savjet ovako. U istom zadatku decimalan zapis brojeva i razlomak baš ne idu zajedno. Najbolje je sve prebaciti u oblik razlomka. Dakle, 3/4 korijen 2,56. Znači ovo je samo jedan od načina mogućih rješavanja. Ja bih ga prikazao u obliku razlomka. Ako ima 2 decimalna mjesta, u nazivniku je broj 100 koji ima 2 nule. Da su 3 decimalna, bio bi 1000 jer ima 3 nule. A gore zapišem baš ove znamenke, ali bez decimalne točke i zareza. Znači 256, odnosno 256. Minus 1,2 je po istom principu 12 desetina, korijen, mješoviti razlomak. Pazite, ovo nije, nemojte slučajno misliti da je ovo 2 puta 1/4. To je 2,1/4. 2, koliko ima četvrtina? 2 puta 4, to je 8. I još ova jedna, to je 9/4. I sad računamo. 3/4 prepišem. Zašto? Zato što ću prvo izračunati korijen. I to, korijen iz razlomka kao korijen iz izraz puta izraz, znači 4 puta 9, kao što smo imali u prethodnom videu, mogu posebno korijen iz brojnika, korijen iz 256 je 16, a korijen iz 100 je 10. Minus 12 desetina mogu odmah malo skratiti. Dakle, gledam ovako. Kratim sa 2, 6 petina, a izvadit ću korijen iz 9/4. Korijen iz 9 je 3, a korijen iz 4 je 2. I sad ćemo mi to srediti. Prvo, prednost ima množenje i to mogu kratiti kad je množenje. Ima puta minus puta. Prednost množenja. 4 i 16 dijelim s 4, ovdje dobijem 1, ovdje 4. Mogu li još nešto? Mogu. 4 i 10 sa 2. 5, a 4 dijeljeno 2 je 2. Dakle, u brojniku imamo 3 puta 2, to je 6, kroz 1 puta 5 je 5. Minus, sad isto to činimo ovdje, kratim što mogu, 6 i 2 sa 2. 1, a 6 dijeljeno 2 je 3. Dakle, 3 puta 3 je 9, kroz 5 puta 1 je 5. 6 petina minus 9 petina. Nazivnik je već 5, isti je, dakle prepišem ga, a brojnike oduzmem. 6 minus 9 je minus 3. U sljedećem videu pokazat ću kako se izračuna ovaj zadatak. Korijen iz 72 puta 6 puta 45 puta 15. A vi, prije nego što pogledate video, probajte riješiti ovaj zadatak sami.